vraćamo mladosti. Ne znam sada da li ću točno reći, ravnateljica, odnosno voditeljica ovoga društva, Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Degenija, prošle godine bilo kao folklorna skupina, ali mislim da ove godine kao Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo po prvi puta ovdje na našoj reviji, a dolazi nam Tena Braović i Nikola Milinković. Molim ću vas pljesak. Zbog toga izlaze, evo čisto da vas informiram, dakle, Degenija je bila folklorna skupina koja okupljala djecu iz osnovne škole, ali su se prošle godine okupili i osnovali su Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo i stoga ravnopravno sudjeluju na skupinama folklora za odrasle. Pa evo me, nisi valjda slip da me ne vidiš. Čekam mamu pa idemo okupavati krumpire. A, nisam slip. Cijelo jutro se motam oko tvoje kuće da te vidim, a ti nikako malo. Ko bi stvario užu da ja nisam. Ne motam se ja oko tuđih kuća kaj vidim. Dobro, nemoj odmah na me. Ja se jedno pati da te vidim, pa ti tako. Ma, nisi me vidio od juče pa ti kapali. Velika korist od toga. Privadla se ti, znaš, ne motam se ovoda baš da će se. Opa, znači nešto jako važno. A znaš, Mare, trebam ti nešto reći. Pa reci. Pa ne znam kako bi... nije to baš tako lako. Ajde Divani, što čekaš? A ti misliš da je to tako lako? Ne događa se to svaki dan svakom. A što ti se dogodilo? Aj reci već jednom. Ti godina s neba pogleda, jel ne? A ja znam da ćeš ti biti sretna kad čuješ. Sretna? Ja? Ajde onda Divani. Neće moja mama pa ćeš morati njoj reći. Ma neće ona još. A ti će biti prva koju ću to reći. Ajde, baš da i to čujem. Ma znala sam ja da ćeš ti meni reći nešto lipo, kad se već montaš oko mene svaki dan. Ma gle, evo ja se sam tresem kad se sjetim. Neka me groznica vada. Aj popaj mu čela. Ajme, stvarno gori. Evo i mene neka vrućina obliva. Daj ruke, gle kako si mi se ruke uzeli. Eto vidiš, i ti si osjetila. Esam. Aj sad reci da čujem. Ajde kad sam volala. Moj čača juče kupio volova. I što onda? A što vuku? Volov? Što vuku? Ja. Čekaj, Mare, čekaj. Mare. Može još jedan kraj grisak. Bravo. Odlično. Čeri vama, jeste htjeli Nošnjač predstaviti? Može. Mislim da smo preskočili taj dio. Izvolite. Ovako, ja na glavi imam ličku kapu s renkapu, imam bušt, imam košulju od domaćeg platna, kožni čemer, vunene hlače, vunene čarape i opantni kapčan. Ja imam crveni rubac na glavi, imam košulju od domaćeg platna, kikiju preko nje, tkanu pregaču tkanicu, ličku torbu, isto vunene čarape i opantni. Jesi čujemo? Htjela sam reći, paru prije njih je bilo hladno, vama je lijepo krenulo, pa vam je bilo dosta vruće, ali malo zapelo nešto, pa možda da tu priču s volovima malo produžiš u nekom boljem smjeru. Pa da bude neki možda zagrlja i poljubajca, da ne bude ovako odbijanac. Treba naučiti s tim ženama, pogotovo s ovim vatrenim ličankama. Hvala. Hvala se koliko. Da, vrijeme leti, a mladi ljudi izgleda jako brzo rastu. Ja se sjećam kuda Degenija, kad su vjerojatno i ovi tvoji mladi bili mala djeca, kao što je Vera rekla u uvodu. Čestitam vam na ovom ovako uvjerljivom, veselom i opuštenom zapravo nastupu. To tako treba biti, glasni, jasni, vedri, nasmijeni, niko se ne tresu ruke. To je to i samo hrabro naprijed. Eto, hvala vam.
Ne može snimiti zaboraviti kako smo se dogovorili. Dakle, Mare, Lipa, Mare. Čekaj, nismo čuli kako se dečko ono zove? Ja, Nikola. Ma ne Nikola, ali kao... Josip. Josip, ajme, opet imamo Josip. Evo ga,